Atelje Okusa predstavlja birane restorane, vinare i aktualna eno-gastro događanja u Hrvatskoj. Napravi vino, klasično u bačvi, pa ga napuni u bocu i pusti da još jednom provrije. Ostavi mjesecima, čak i godinama, da zrije na vinskim kvascima. Potom ga pažljivo otvori. Ako je dio mjehurića iscurio, dotoči vinom ili likerom koji će dati slatkoću i arome, pa pusti da još odleži u podrumu. To je, dragi slušatelji, ukratko i pojednostavljeno klasična šampanjska metoda proizvodnje pjenušaca. Proces može trajati godinu dana, ali za one bolje traje 3, 4, a kod najboljih šampanjaca čak i 7 ili više godina. Zato su skupi i zato im treba pristupati s posebnim poštovanjem. Za razliku od onih za koje poput šampanjca pod imenom Dom Perignon iz istoimene francuske pokrajine treba izdvojiti mali kapital, mnogi su mišljenja da je bolje popiti naš vrhunski pjenušac koji će znalački zaškakljati nepce i fino zamirisati, negoli osrednji šampanjac. Za najluđu noć u godini uredništvo Ateljeja Okusa izabralo je 5 prirodnih pjenušavih vina po svom ukusu iz raznih krajeva Hrvatske. Atelje Okusa predstavlja birane vinske podrume. Dragi slušatelji, pjenušac je kruna svake vinske proizvodnje, koji traži vrhunsko znanje i njegu, a vinski podrum Mladina je i tu dokazala svoju umješnost proizvodnjom pjenušca Poj. Pjenušavu obitelj Poj čine Premium, Select i Rosé. Pozdravljamo stvaraoca pjenušave Poj obitelji, enologa i direktora podruma Mladina Roberta Brkića. Gospodine Brkiću, dobrodošli u drugi dio dana. Hvala lijepo na pozivu i pozdrav svim slušateljima. Pa evo, okosnica proizvodnje Mladine su pjenušci i pjenušci sami čine vrh vinarske proizvodnje. Nosi normalno kao i svaka proizvodnja određeni rizik, ali u konačnici kada dobijete proizvod koji se dopada potrošačima, nema većeg zadovoljstva. Želim ispred Mladine svima sretnu i uspješnu novu 2016. godinu. Svakako nazdravite sa pjenušcima Poj. Ja bih volio da to nazdravljanje nastavite i tijekom cijele 2016. godine. Atelje Okusa. Dok je pjenušac Grof Millennium jedno od najboljih enoloških ostvarenja Davora Zdjelarevića, pjenušci Grof Classic i Grof Classic Rosé proizvedeni su u suradnji s jednim od ponajboljih enoloških virtuoza, Zdravkom Masnakom iz Slovenije. Ovaj je projekt posveta 30. obljetnici vinskog brenda Zdjelarević i samo je još jedan dokaz neiscrpne kreativne energije njegovog kreatora, Davora Zdjelarevića, kojeg pozdravljamo u drugom dijelu dana. Također pozdravljam slušalce Hrvatskog radija i vas, Grga, na ovom pred novogodišnjem iščekivanju kada sigurno svi pripremaju nekakav pjenušac koji će otvoriti sa dobrim željama za doček 2016. Pjenušac je, bi rekao, jedan vrhunac nekakvog umjeća i ko se sa takvim proizvodom uspije dokazati, taj potvrđuje nekakav svoj tržišni status. Evo, ja sam jako zadovoljan da sam uspio u svom podrumu za ovu priliku, za 30 godina moga bavljenja vinarstvom i 50 godina života, pripremiti jedan odležani pjenušac, punih 14 godina na talogu, proizveden klasičnom metodom, a da ne bi lutao, kako se kaže, uvijek moramo biti svjesni da u specijaliziranim segmentima proizvodnje vina postoje virtuozi. Taj projekt u završnom dijelu sam odradio sa mojim velikim prijateljem, gospodinom Zdravkom Masnakom iz Slovenije, a nastavak naše suradnje su i 2 dodatna proizvoda, to je Grof Classic Blanc de Blanc od Chardonnaya i Grof Rosé od Pinota Crnoga. I evo ga, ja mislim da svi oni koji se potrude naći u nekim od najboljih zagrebačkih vinoteka ovaj proizvod neće zažaliti da su pili dobar hrvatski pjenušac. Pa tako u to ime svim slušateljima sa najboljim željama za 2016. godinu. Atelje Okusa predstavlja birane vinske podrume.